Dobro večer, poštovani gledatelji. Sutra se puni 15 godina od kako je otišao predsjednik Franjo Tuđman. U večerašnjoj emisiji prisjetit ćemo se i njega kao čovjeka, kao državnika, kao političara, ali svakako i Hrvatske u njegovom razdoblju i povući ćemo možda neke paralele sa ovim današnjim trenutkom. Pa sam pozvao večeras Zdravka Tomca, čovjeka koji ga je u to vrijeme često prilično žestoko i kritizirao, ponekad i osporavao, pa mislim da će svakako iz tih razloga biti jedan, ajmo reći, objektivan kritičar njegovog dijela. Profesor Tomac, dobro večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala na poziv. Veselim se razgovoru s vama. Recite, evo danas, 15 godina nakon, kako biste ocijenili predsjednika Tuđmana i njegovo djelo? Ja mislim da je Henry Kissinger najbolje ocijenio Franju Tuđmana za njegovog života. On mu je rekao, znate, vi ćete biti najveći u povijesti hrvatskog naroda, ali to priznanje nećete dobiti za života, nego ćete to priznanje dobiti kasnije. Ja mislim da ovih 15 godina bez Tuđmana, iz godine u godinu, ja bih rekao, raste ugled Tuđmana, sjećanje na Tuđmana, žal za Tuđmanom i ja bih rekao neka čežnja da bi Hrvatskoj trebao opet predsjednik sličan Franji Tuđmanu, jer Tuđman je napravio nekoliko genijalnih poteza. Za mene je najveći njegov potez hrvatska pomirba. Zapravo u jednom trenutku kad su svi bili protiv Hrvatske države i samostalnosti, on je poznao sve, od ustaša do udbaša, koji su se spremni priključiti borbi za samostalnu Hrvatsku i napravio tu pomirbu bez koje mi ne bi stvorili Hrvatsku državu. Ja sam o tome s njim puno razgovarao. Mi smo se i prepirali oko nekih stvari. Da, to sam stio pitati. Vi ste ga dosta u nekim stvarima i osporavali. Bila je ona zagrebačka kriza. Bili ste mu čak i protukandidat na izborima, ne? Je. Kako danas gledate, recimo, na svoje tadašnje stavove spram njega? Pa, ja moram reći da sam ja to napisao prije 2 godine u svojim memoarima. Nisam htio sve napisati dok sam bio u politici. Kad sam izašao iz aktivne politike, kad sam rekao više se ne borim za vlast, onda sam smatrao svojom obvezom da napišem svoje memoare. U tim mojim memoarima Tuđman je bez sumnje najznačajnija ličnost. Ja sam u tim memoarima napisao i naše prijepore, naša neslaganja i pokušao sam ocijeniti sa današnje perspektive protoka vremena tko je koliko bio u pravu. Ja mu priznajem da je uglavnom on bio u pravu u svim našim prijeporima i da je on gledao dalje od mene i da je tijek povijesti pokazao da čak i neke njegove izjave, neki postupci koji su ono vrijeme nam izgledali čudni, nedemokratski, da se iz današnje perspektive mogu sasvim drugačije ocijeniti. Mislim da u jednoj vašoj emisiji ste čitali one neke nekove izjave o raznim vragovima koje su izgledale u ono vrijeme za nas socijaldemokrate kao nešto neprihvatljivo. Međutim, kad se iz današnje perspektive gleda, svi ti vragovi su oživjeli. Imat ćemo i taj, tu sliku i ton večeras u emisiji, ali idemo po redu sa prilozima koje smo pripremili, pa molim režiju prvi po redu. Maslinove grančice i ovi golubovi nisu tek fraza, oni su izraz zaista našeg htjenja, ali neka se ne zavoravaju, hrvatski narod neće pokleknuti pred nikakvim prijetnjama. Da samo od nas ovisi kakva će nam ta domovina biti. Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo.
i nećemo nikom dopuštati sa strane da nam propisuje kakva ta Hrvatska treba da bude, kao što su to htjeli i ovdje u nedavno vrijeme. Dakle, evo, sjetili smo se malo tih prvih dana uspostavljanja države i zanimljivo ovo kaže Vitiček kako je sami riječi, napravimo. Da, ja mislim da bi te riječi trebalo i danas reći hrvatskom narodu. Ali što to znači ponoviti ako je ovakva narodu, Hrvatska? Ne? Da, ponoviti hrvatskom narodu. Sad nam je teško. Mnoge stvari koje smo napravili na čelu sa Tuđmanom su ugrožene. Mnoge su i poništene. Međutim, još uvijek ima šansu hrvatski narod da uzme sudbinu svoje ruke. I ja bih ponovio i danas riječi Franje Tuđmana, obraćajući se hrvatskom narodu. Od vas, hrvatski narode, zavisi kakva će biti Hrvatska. Nju moramo mijenjati na izborima. Ako je Hrvatska ovako podijeljena, gospodarski propada, u mnogim svim dakle, političkim, ideološkim, svjetonazorskim prijeporima podijele, ja ne znam kad su bile veće. Kako je onda to hrvatski narod, ako je njemu ovisi, ako je to rezultat hrvatskog naroda? Čujte, to je jedan dugotrajni proces koji je negativni. Hrvatski narod je lustriran. Mi stalno govorimo o lustraciji. Međutim, provedeno je nekoliko velikih ilustracija hrvatskih domoljuba, hrvatske inteligencije. Ne samo 71. nego i 2001. godine. Sjetite se da je 5000 hrvatskih policajaca koji su sa vojnicima iznijeli rat ostalo bez posla. Sjetite se onog šatora na Markovom trgu i bezuspješne borbe tih ljudi da ne budu lustrirani. Sjetite se da je lustrirano jedan dan 37 veleposlanika hrvatskih, među njima recimo i takvi kapaciteti kao što je bio Davorin Rudolf. Sjetite se da smo mi uništili našu obavještajnu službu 2 ili 3 puta, da je sigurnost u Hrvatskoj danas nikakva. Sjetite se da smo lustrirali pobjedničke generale. Danas je Gotovina rehabilitiran u Hagu, ali nije rehabilitiran u Hrvatskoj. Još uvijek je ostao onaj krimen koji je napravio Mesić kada je te najbolje i noseće ljude u Domovinskom ratu optužio da prijete državnim udarom. A šta su oni tražili? Oni su tražili od državne vlasti da govori istinu i da zaštiti istinu o Domovinskom ratu. Kad to njihovo pismo danas čitate i pročitate presudu oslobađajući Gotovinu i Markaču, onda su to iste riječi, isti argumenti. Znači, danas smo lustrirani novinari. Ja sam 3 puta lustriran, ja sam bio potpredsjednik ratne vlade. Ja i danas ne mogu doći na hrvatsku televiziju. Pogledajte ovaj slučaj Zvonimira Šeparovića. Zašto njega govorim? Zato što je on bio već u godinama kao profesor i stavio se na raspolaganje kao i Milan Ramljak i ja i on, znači profesori već u godinama, ne mladi. Mi smo se stavili na raspolaganje Tuđmanu kad je on pozvao da nacionalno jedinstvo. Ovi koji danas vladaju se nisu stavili na raspolaganje. Nisu htjeli se uključiti u stvaranje Hrvatske. I danas kad su došli na vlast, oni nas lustriraju. Tragičan je primjer koji se nedavno dogodio. Da Zvonimir Šeparović kao ratni ministar vanjskih poslova i kasnije ministar pravosuđa, rektor, stručnjak. On je trebao razgovarati sa Petrom Vlahovom kad je bila kolona u Vukovaru o međunarodnim okolnostima u vrijeme tragedije Vukovara. I zabranjeno je da on govori na hrvatskoj televiziji. Znači, mi sad živimo u jednom vremenu u kome su ovi koji nas žele vratiti na titoizam, lustrirani hrvatske domoljube. Stanimo sada ovdje, idemo na sljedeći prilog koji će nas uvesti malo dublje u ovu priču. Molim režiju, broj 2. Iako su pokušali ne samo da osvoje i razore Vukovar, Dubrovnik, Gospić i druge gradove, oni nisu uspjeli da nazore Zagreb i čitavu Hrvatsku,
nisu uspjeli niti da obezglave Hrvatsku, iako su sa avionima bombardirali Banske dvore gdje je bilo sjedište predsjednika Hrvatske. A da znate, i strani, tada nismo imali još diplomatskih, ali konzularne predstavnike smo imali, i ti su znali da će Zagreb, sjedište Hrvatske, biti bombardirano i napuštali su Zagreb, mislili su, procjenjivali su da se Hrvatska neće održati. A mi smo se održali na čudo i divljenje svijeta i onda nas je taj svijet morao priznati. Neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. Da pokažem veličinu Tuđmana, podsjetio sam se. 8 dana nakon raketiranja Banskih dvora došao je poziv Gorbačova iz Moskve Tuđmanu i Miloševiću da dođu na razgovore u Moskvu. Tuđman je odlučio da ide i poveo je mene sa sobom. Ja sam svjedok tog povijesnog susreta i govorio je, strašno su nas napali, da kako mi sad idemo se sastati s Miloševićem. Tuđman mi je stalno objašnjavao, Zdravko, ja sam se spreman do kraja poniziti. Nek nas napadaju ako mislim da ima šanse da spašavam ljudske živote. Ako ima šanse da Gorbačov pomogne da bude manje žrtava i manje ubijenih ljudi. I mi smo se sastali na večeri sa Miloševićem. Tuđman je bio jako deprimiran. On je sjedio kraj čovjeka koji ga je prije 8 dana pokušao ubiti. I Milošević je pokazao tu svoju brutalnost. On se šalio. On je bio vrlo grub. On se hvalio. U jednom momentu je rekao, podigao je čašu i rekao je, Franja, živeli, vi ste čudo od čovjeka, vama lete bombe ispod stola i ništa vam ne mogu. To je taj bio ključ. Ja sam to, neću sad to spominjati. Znači, Tuđman se ponizio do kraja. Jer je on želio stvoriti Hrvatsku sa što manje žrtava. I kad gledam da 15 godina traje jedna kampanja detuđmanizacije, u kojoj se Tuđman vređa, omalovažava, pripisuju mu se ogromne krivotvorine i laži. Sve do one grozne laži koja se godinama ponavljala, kako je Tuđman kriv za pad Vukovara, kako je Tuđman napravio ovo ili ono, kako se Tuđman razgovarao i pregovarao s Miloševićem, do one grozne optužbe koja je počela još 1993. godine, kako nema domovinskog rata, nego je to bio prljavi sukob, dogovorni rat, između Tuđmana i Miloševića radi komadanja Bosne i Hercegovine. Zašto to spominjem? Zato što evo upravo ovih dana se te teze obnavljaju. Gospođa Vesna Teršelić je, koja je dobila najveća odličja od Ive Josipovića, koja je proglašena savješću hrvatskom društvu, opet od strane Josipovića, rekla je da treba ukinuti riječ, izbaciti iz upotrebe riječ domovinski rat i umjesto njega govoriti rat u Hrvatskoj. Evo, to je bit detuđmanizacije, to je bit ove politike s kojom se borimo, koju hrvatski narod mora promijeniti, jer se sustavno provodi britanska strategija, velikosrpska strategija, da se velikosrpska agresija pretvori u građanski rat. I kad pogledate od 2007. godine do danas, Ivo Josipović i prije nego što je postao predsjednik države, on je već radio da se omalovaži, poništi naša tužba za genocid i da se to pretvori u nekakav građanski rat. Dobro. Evo, to je ono što Tuđman kaže. Hrvatski narode, sudbina je u rukama tvojim. Ja isto ponavljam Tuđmana. Ja se osjećam obaveznim jer sam mu bio bliski suradnik da ga branim. Napisao sam 3 knjige o njemu. Ja sam ga kritizirao onda za ono što sam mislio da nije dobro. A oni koji mu nisu se usudili reći ni riječi, kad je on možda i pogriješio, kasnije su ga razapeli na križ. Idemo dalje, neka Tuđman kaže što ima prilog broj 3.
da čak i nakon Bljeska, što je bila jedna izvanredna vojna operacija s kojom smo iznenadili svijet, koji se začudio zašto, kako smo to mogli na takav izvrstan način provesti, da pred Oluju, da su mi službeni predstavnici kontaktne skupine, to vi znate, kontakt skupine znači glavne svjetske sile u ime Sjedinjenih Država, Francuske, Velike Britanije, Njemačke, Rusije, da su mi prenijeli i formalnu notu da ne idemo u operaciju za oslobađanje Knina i središnjih dijelova Hrvatske, jer da će to izazvati dalekosežne posljedice uvlačenja Jugoslavije, Sovjetskog odnosno Rusije u rat. A osim toga, bitno da nismo kadri, da oslobodimo Knin, da ćemo doživjeti poraz. Sam dao svojim generalima zapovjed da idemo u oslobađanje Knina i ostalih područja i nanijeli smo znači poraz toj jugoslavenskoj armiji i srpskoj armiji, to mitu o vojnoj veličini nepovjedivosti te srpske vojske i jugoslavenske. Da, ovdje zanimljivo opisuje, dakle, koliko je zapravo cijela ta situacija bila protiv ratnog rješenja, protiv Bljeska i Oluje, a on je ipak kao pravi državnik smogao dovoljno hrabrosti, pameti i procjene da ipak ne posluša sve koji su ga savjetovali da. Za nešto drugo. Tuđmanova strategija je bila sljedeća. Dobit međunarodno priznanje, ući u Ujedinjene narode, dok ne dobijemo međunarodne priznanje, da moramo popuštati, kupovati vrijeme i možemo potpisivati nepovoljne ugovore. On je to i radio, ali uvijek nam govorio na Vrhovnom državnom vijeću, ne brinite, kad postanemo suverena država, priznata država, mi ćemo na ovaj ili onaj način vratiti te teritorije. I rekao je, uvijek je govorio, moramo stvoriti jaku vojsku, jer bez jake vojske mi nećemo obraniti svoju Hrvatsku kao cjelovitu državu. Znači, on je sustavno, i tu mu je jako pomagao Gojko Šušak, stvarao vojsku, pregovarao, davao ustupke i čekao je trenutak kada će ići u vojnu. Gdje su danas takvi ljudi u Hrvatskom državnom vrhu? Pa, nažalost, mi smo imali jednog državnika, ovo su ostali svi političari. Svi mi smo bili samo političari, niko od nas nije imao ni elemente državnika. A onda je došlo do katastrofe, kada je nakon Tuđmana došao Mesić, pa nakon Mesića Josipović, izdržati 15 godina pod ta dva predsjednika koji su sustavno radili da sruše sve bitno što je Tuđman napravio. Znači, onda je došao još Sanader. Sanader je prevario hrvatski narod. Ja moram reći da je prevario i mene. Ja sam u njemu vidio jednog političara koji bi mogao postati državnik. Međutim, onda je krenio krivim putem. Korupcija, novci, ali ne samo to. On je krenio krivim putem i to što je on uveo ne Srbe, nego četnike u hrvatsku vlast. Znači, tu je njegova, pa i kasnijih vlasti, najveća pogreška. Znate, u Vukovaru i u Hrvatskoj su živjeli Srbi koji su priznavali, jedan veliki dio Srba, koji su priznavali Hrvatsku kao svoju domovinu i koji su bili spremni i s puškom u ruci braniti svoju domovinu Hrvatsku. I u početku je u Vukovaru bilo veliki postotak Srba i junaka koji su branili Hrvatsku. Međutim, bilo je i onih koji su od početka nisu priznavali Hrvatsku, koji su ili s puškom u ruci ili politički radili na stvaranju Velike Srbije, na stvaranju autonomije. I sad, kad je došlo do mira, Hrvati umjesto da dignu i uključe u vlast ove Srbe koji su bili na hrvatskoj strani, oni su potpuno se okrenuli ovim Srbima koji su bili protiv Hrvatske. Znači, mi imamo
i danas u Saboru, u institucijama vlasti, ljude koji su se borili protiv Hrvatske. A nemate ni jednoga poznatog Srbina ili u politici ili na istaknutim mjestima koji je bio uz Hrvatsku. Zadnji su bili one koje je Tuđman imao, kao Živko Juzbašić, kao onaj potpredsjednik, član predsjedništva, zaboravio sam kako se sad zove. Znači, Tuđman je uvijek govorio da je i HDZ kao široki pokret i nacionalna stranka mora biti otvoren i za Srbe, ne samo za Hrvate. Znači, vrati se na njegovu strategiju pomirbe, sinteze, povezivanja, jer ovo kako je danas Hrvatska koja, gdje mi međusobno ginemo u sukobima ideološkim i svake druge vrste, ne, sad ovi mudraci hoće nam napraviti regionalnu Hrvatsku da nas vrate u daleku povijest. Dobro, dobro, stanimo, idemo pogledati sljedeći prilog. A vi mene samo zaustavite. Mislim da je broj 4 režija, pa ispravite na to. I znam, i rekao sam više puta, i onima u svijetu koji ne shvaćaju naše prilike, da je Hercegovina jedan od stubova hrvatstva u cjelini. Ovdje mogu sa zadovoljstvom istaknuti da sam na putu stvaranja Hrvatske demokratske zajednice s kojom smo okupili većinu hrvatskog naroda u borbi za stvaranje slobodne i nezavisne demokratske Hrvatske, da sam na tom putu sreo čovjeka iz vaših redova, Gojka Šuška, u dalekoj Kanadi. Koji je bio i ostao jedan od mojih prvih suradnika i onda kad još u domovini Hrvatskoj nisam smio jer mi komunisti nisu dozvoljavali da nastupim javno. Evo, dakle, ovdje posebno ističe ulogu Gojka Šuška, sasvim sigurno njegov prvi suradnik, pomoćnik, čovjek koji je odgovoran za stvaranje vojske, koji je, dakle, vodio Ministarstvo obrane s kojim je Hrvatska pobjedila u ratu. Zašto je danas Gojko Šuška toliko osporavan i kako biste ga ocijenili? Pa osporavan je zato što je pobjedio u ratu. Kao što je i Tuđman osporavan zato što je pobjedio u ratu. Zato što su jedan i drugi bili, ja bih rekao, pravi Hrvati, državotvorni Hrvati. Šušak je bio Hercegovac, Tuđman je bio Zagorac, ali drugi su bili emocionalni Hrvati koji su jednako volili i Zagorje i Hercegovinu i svaki dio gdje živi hrvatski narod. Znači, Gojko Šušak nije bio vrhunski intelektualac, ali je bio izvrstan organizator i čovjek u koga je Tuđman imao najveće povjerenje u odnosu na sve nas. I Gojko Šušak je stvarno zaslužan za stvaranje hrvatske vojske. Mi smo stvorili u nekoliko mjeseci vojsku od 500.000 ljudi, pobjedničku vojsku. I Tuđman s pravom je, i ovo drugo ističe, Tuđman je uvijek rekao da mi ne smijemo zaboraviti hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Što se tiče Bosne i Hercegovine, imao je tri opcije. On to nije tajio. On je rekao, optimalna opcija, ona najbolja za nas, da ako se Bosna i Hercegovina ne može održati, a bilo je puno kombinacija i argumenata da se Bosna i Hercegovina kao država neće održati, ljudi su govorili, ako se ne može održati Jugoslavija u kojoj zajedno žive svi Srbi, svi muslimani i svi Hrvati, kako će se održati Bosna i Hercegovina kad se stvori Srbija i Hrvatska država u kojoj živi dio Hrvata, dio Srba i dio muslimana. Na tome Tuđman je bio strateg koji je uvijek imao više opcija. To mu je bila jedna opcija. To znači Banovina Hrvatska je bila idealna opcija i on nije tajio da je, ako je moguće na miran način, u povijesnim okolnostima napraviti Hrvatsku u njenim povijesnim granicama, da to ne treba odbaciti. Druga realna opcija njegova je bila Hrvatska u avnojskim granicama, kako je govorio, što nije bilo lako, i Bosna i Hercegovina kao država, kao konfederacija tri naroda, što nije nikad ostvareno. I kad se govorilo o podjeli Bosne Tuđmanovi, nije se govorilo o podjeli Bosne
da ona nestane, nego podijeli, unutrašnje podijeli Bosne, i Herceg Bosna je bila jako važna. Ona je stvorila uvjete da se obrani Bosna i Hercegovina. I ako bi ja danas iz ove perspektive govorio o eventualnoj nekoj većoj Tuđmanovoj pogreški, rekao bi da je možda najveća pogreška što je podlegao američkom pritisku i što je prihvatio da se ukine Herceg Bosna kao hrvatski teritorij, jer od tada počinju muke hrvatskoga naroda i olako smo to potpisali. Tuđman je vjerovao Amerikancima. Amerikanci su Vašingtonskim sporazumom garantirali da će se Federacija Bosne i Hercegovine vezat konfederalno za Hrvatsku. Međutim, čim je došao Dayton, Alija Izetbegović je rekao ni čuti o tome. Jer? I postepeno su onda Amerikanci vodili vrlo nepovoljnu politiku za Hrvatsku. Za stanje Hrvata danas u Bosni i Hercegovini najodgovorniji su američka politika. Iako su u Oluji nam Amerikanci pomogli u stvaranju samostalne Hrvatske. Ajmo na sljedeći prilog. Mislim da je sada peti po redu. Danas imamo i prijatelja i saveznika. Iako moram reći da u svijetu još nisu iščeznule one ideje koje bi htjele ponovno vratiti Hrvatsku nekakvu južnoslavensku, balkansku, čak joj nadaju ime i Jadransku uniju ili konfederaciju. Ali razumije se, to je danas tlapnja, hrvatski narod ima dovoljno iskustava iz svoje povijesti, hrvatski narod danas ima svoju državu, ima svoju oružanu silu i prije svega ima vodstvo koje je znalo izaći iz jugokomunističkog i balkanskog pakla i koje više neće dopustiti da naš narod uđe u nešto takvo što bi bilo suprotno interesima hrvatskog naroda i njegove budućnosti. Jugokomunistički balkanski pakao. Jesmo li uspjeli izaći iz njega? Nismo. Nismo, nažalost, 15 godina nakon smrti Franje Tuđmana nismo izašli. Prošle godine je potpisano strateško partnerstvo Josipović i Vesna Pusić sa britanskom politikom, a britanska politika ima za cilj upravo da potisne Njemačku sa Balkana, da ona to bude glavna i da se krivnja za rat raspodijeli ravnopravno na Srbiju i na Hrvatsku, da se taj agresorski genocidni rat poništi i da se govori o građanskom ratu u kojem se dijeli krivnja i onda se ide u neko novo zajedništvo. Ja sam zato u svojoj knjizi Crveni predsjednik nazvao Ivo Josipovića predsjednik regionalac, jer nakon što je potpisao strateško partnerstvo sa Velikom Britanijom, on je odmah krenuo u turneju po ovim državama. Kad smo ušli u Evropsku uniju, prvo je održan sastanak predsjednika bivših jugoslavenskih država. I danas imate situaciju da su i Ivo Josipović i Vesna Pusić do zadnjeg trenutka pokušali povući tužbu protiv Srbije za učinjeni genocid, da su razvodnili tu tužbu, da su izjavljivali da im je žao, da su se sa ovom četničkim vodstvom Srbije koji su sudjelovali u agresiji na Hrvatsku sprijateljili, da se čak tri put ljube. To znači, ovo što je govorio predsjednik Tuđman, nažalost, nije prošlost. Mi smo i dalje na vjetrometini. U međuvremenu je narasla Rusija. Putin je došao ovdje i Rusija. Drže vojne vježbe kod Vukovara. Zakomplicirali su se odnosi muslimana i Amerike. Faktično je počeo neki mali svjetski rat kad se stvorila ovaj svjetski rat. Da, malo čas ste spomenuli predsjednika Josipovića koji, dakle, vuče određene poteze koje idu u pravcu nekakvog snažnijeg povezivanja sa zemljama regije. To prije svega znači sa Srbijom. Ima jedan zanimljiv detalj. Naime, kad je predsjednik Josipović polagao svečanu prisegu prije 5 godina,
On je izostavio nekoliko riječi. Recimo, nije u toj prisegi izgovorio Republika Hrvatska, nego samo Republika. Sad ćemo to vidjeti u prilogu. Dakle, polože prisegu pred javnošću, pred ustavnim sucima, odnosno predsjednicom Ustavnog suda, ali ne polaže u prisegi, on ne izgovara da se zaklinje Republici, da će u Republici Hrvatskoj nešto raditi, nego nekoj nedefiniranoj Republici. Pa molim režiju da pogledamo taj prilog. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike Hrvatske obavljati savjesno i odgovorno. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike obavljati savjesno i odgovorno. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike Hrvatske obavljati savjesno i odgovorno. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike obavljati savjesno i odgovorno. Da, evo, dva puta smo ponovili da se jasnije da, vidi. To očito nije slučajno. Zašto? Kad se dva puta... Dobro, mi smo ponovili dva puta, ali zašto je on to izostavio, dakle, Hrvatske? Pa nije slučajno. Cijela njegova politika u ovih 5 godina nikad nije rekao drage Hrvatice i Hrvati, dragi hrvatski narode. On govori o građanima. On i sada ide u neki svoj novi program, umjesto da podnese izvješće šta je radio, a napravio je veliku štetu, u kojoj nudi neku drugu Hrvatsku, treću Hrvatsku, drugačiju Hrvatsku. Znači, on i Vesna Pusić nisu završili posao, nisu zacrvenili Hrvatsku, nisu nas vratili... A dobro, zašto Ustavni sud? Evo, ima primjer u američkoj povijesti, 3 američka predsjednika su ponavljali prisegu jer nisu dobro ponovili. Zadnji je bio George Bush, mlađi. Zašto naprosto ustavni suci nisu reagirali, došli kod njega i rekli predsjedniče, evo tu je knjiga prilika, idemo dakle ponoviti prisegu, kad je evidentno pred javnošću da nije izgovorio prisegu u cijelosti. Ako se prisega ne kaže u cijelosti, onda čovjek nije prisegnuo. Dakle, on je, kako bi rekao, na neki način nelegalan predsjednik. Ne? Pa dobro, ja ne znam zašto. To u svakom slučaju je trebalo reagirati. Međutim, on je za mene nelegalan predsjednik zbog politike koju vodi, koja nije hrvatska politika. I ja sam smatrao svojom obavezom da napišem knjigu o njemu. Ta knjiga je argumentirana. Ja sam samo opisivao šta je radio, šta je govorio. Međutim, on je reagirao na tu knjigu vrlo grubo. Prozvao me luđakom i bolesnikom. U jednoj emisiji na N1, a taj N1, to vam je 3 puta jače nego Jutel za obnovu Jugoslavije. On je bio prvi gost. Rekao je da moja knjiga Riga mržnju. To je od crveni presing. Da. Ja na to odgovaram. Pozivam ga kao mlađeg profesora na bilo koju tribinu, na raspravu. Ako mi dokaže da u ovoj mojoj knjizi ima mržnje, da ima laži, ja sam se spreman ne samo ispričati, nego povući knjigu iz opica. To ćete se sasvim sigurno dočekati. Imamo... Neću dočekati. Da, načekati htio sam reći. Imamo na telefonu generala u mirovini Ljubu Česića Rojsa, koji se nalazi u šatoru kod branitelja ispred Ministarstva branitelja. Gospodine Rojs, jel se čujemo? Čujemo se. Pa evo, hoćete na samo kratko neku vašu impresiju predsjednika Tuđmana, pošto evo večeras o njemu govorimo. A što reći, ja sam uvijek isti. Najprije pozdravljam vas, vaše gosta i sve gledatelje Z1, Markov trg. O predsjedniku svih Hrvata govoriti treba sa poštovanjem ustati i stati u stav pozor. Mi poslije smrti predsjednika Tuđmana nemamo državnika. Predsjednik Tuđman je bio osoba koja je voljela, ljubila svoju domovinu Hrvatsku, svoj hrvatski narod i naravno sve one koji su priznali da je Hrvatska njihova domovina. Oni koji nisu, zna se. Predsjednik Tuđman, imam više, recimo sa njime, imao sam priliku razgovarati u 4 oka. Kada bi došao s terena i rekao da imamo poginulih po 10-20, vjerujte mi da je znao pustiti suzu. I jednom prilikom nas okupio na čelu sa njegovom lijevom i desnom rukom ratnim ministrom obrane Gojkom Šuškom i nas nekoliko generala i rekao
briga o stradalnicima, invalidima, obiteljima poginulih, djeci poginulih hrvatskih branitelja je vaša briga. Znači da mi moramo voditi o tome svemu brigu. A gdje smo danas? Danas smo razbijeni, nigdje svatko briga, vodi brigu o sebi. I mi od 2000. godine, nažalost, ti političari koji dođu samo gledaju kako skratiti sebe i svoje najbliže, kako pomoći svoje političkoj opciji, dok je Franjo Tuđman bio iznad svih i mi u idućih sigurno nekoliko, što kažu, stoljeća nećemo imati takvog državnika kao što je bio predsjednik Tuđman, gospodine, i u povijest će biti zapisano njegovo ime velikim slovima, najveći Česiću, Hrvat u povijesti Hrvata. Gospodine Česiću, hvala vam lijepo na javljanju. Hvala i vama i pozdrav vama i svim gledateljima još jednom. Hvala. Idemo sada na sljedeći prilog koji smo pripremili od Tuđmana. Ja mislim da je broj 6 sada po redu. Time smo stvorili demokratsku Hrvatsku. Hrvatsku u kojoj nema više komunista na vlasti i u kojoj se komunisti ne mogu vratiti na vlast kao što se u nekim bivšim socijalističkim zemljama vraćaju. Dakle, stvorili su Hrvatsku bez komunista. Što se dogodilo onda? Nažalost, nisu stvorili Hrvatsku bez komunista. To je jedino što mislim da je tu prevelik optimist bio Franjo Tuđman. On je vjerovao da ovi koji su komunisti bivši prešli na hrvatsku stranu, da su prešli, većina da je prešla iskreno. Međutim, nisu prešli mnogi iskreno, oni su prešli iz nužde. I čekali su priliku da Tuđman umre, da ode, da se počnemo vraćati na staru politiku. Danas Hrvatska je onakva Hrvatska kako opisuje Ivan Aralica. Onakva Hrvatska kako opisuje novinar Tihomir Dujmović. U svim bitnim institucijama su ljudi koji se nisu riješili mentalnog komunističkog sklopa i predstoji borba hrvatskog naroda da postanemo istinska demokratska država, da imamo slobodne medije, da se niko ne boji, da nemamo policiju koja širi strah. Ta unutarnja mržnja, onaj hrvatski jal koji zapravo dijeli, toliko, osobito na ovoj desnoj strani koja je zapravo većina hrvatskog naroda, toliko ima prijepora sa različitih tih političkih opcija koje se pojavljuju, jedni na druge se bacaju drvljem i kamenjem. I to nekako slabi. A Tuđman je upravo znao to nekako objediniti. Što je to u biti hrvatskog čovjeka kada najviše nekako kreće sam na svojega? Da, gledajte, i sada na ovim izborima ljevica, lijevi centar je ujedinjen. Imaju jednog kandidata. I tamo se ne može dogoditi, na primjer, da se Ivi Josipoviću suprotstavi Mirela Holi ili Tonino Picula ili neki drugi, da mu odnese veliki dio glasova. To se ne može dogoditi. Nema nikoga. Međutim, već je treći predsjednički izbori koji opet možemo izgubiti zbog toga što je uvijek na desnici iz raznih razloga bilo više kandidata koji su se međusobno sukobljavali i radili u korist svoje štete. To znači da sada imamo jednog kandidata, nije bitno ko bi bio, jednog kandidata, da ne kažem, koji ima najveće šanse, da smo se uspjeli oko toga dogovoriti, desnica bi i desni centar dobili izbore u prvom krugu. Dobro, imamo gledatelja na telefonskoj liniji, kratko da ga čujemo. Dobro večer. Halo? Halo, poštovanje, dobro večer. Evo, recite. Gospodine Juriću, puno vam hvala. Puno hvala na reportaži u pokojnom predsjedniku. Ovo je inser. To jedino od vas možemo vidjeti, kod vašoj emisiji. Dobro, ja sada da se malo posvetim vašem gostu, doktoru Tomcu. Budite gospodine kako. Domac, svaka vam čast. Takvi da je Hrvatskoj ne bi manjkala Hrvatska. E sada vas pitam ja, jedno pitanje. Čiji je predsjednički kandidat gospodin Josipović? Krenuo je u kampanju bez hrvatske zastave. Ošaran autobus sa pederskim onim dugama, zastavama, svoj autobus. Danas smo gledali to. Pa gledajte vi to, ljudi moji. Em je izdajnik. Em hoće šarat ćirilicom po hrvatskom ustavu. Pa šta mi to dozvolimo više? Dobro, gospodine. Dosta je od toga. Treba reći. Hvala lijepo na javljanju. Evo, čuli smo. Evo, da.
Ali nije zato kriv Josipović. Kriv je narod koji ga i dalje podržava. Jedan znatan dio naroda koji ga i dalje podržava. Ja znam da su ove ankete frizirane, da one navlače u njegovu korist. Međutim, već 4-5 godina što situacija teža, tim popularnost Josipovića veća. A on je najodgovorniji za stanje u Hrvatskoj. Znači, svi Hrvati, svi građani Hrvatske, ne samo Hrvati, bi morali Ivu Josipovića pitati šta je učinio, zašto je danas Hrvatska u mnogo gorem stanju i ukupno i u svim oblastima nešto je bila prije 5 godina. Zašto je to napravio što je napravio? Zašto je doveo Tadića u Vukovar da demonstrira jednaku odgovornost žrtve i agresora? Zašto radi ovo što radi? Međutim, gledajte, naši ljudi svaki dan 30, 15, 20 puta vide Josipovića na svim televizijama i uvijek ga prikazuju kao finog, uljuđenog gospodina, smirenoga, a ne govore o njegovoj politici. I kad 30 puta ti neko reklamira Coca-Colu, onda kad te konobar pita šta ćeš piti, kažeš Coca-Cola. Tako isto, kada 30 puta dnevno vidiš neko ime nekog čovjeka, kad dođeš na biralište, zaokružit ćeš njegovo ime. Da, dobra usporedba sa Coca-Colom. Mislim da bi tako mogli i okus njegove politike okarakterizirati. Ali idemo mi sada na pravog hrvatskog predsjednika, odnosno mogli bi reći samo hrvatskog predsjednika, ne znam da ovo ostalo što je bilo se možda tako faktično nazvati. Faktično jedinog hrvatskog da. Predsjednika. Ovi su bili predsjednici Republike tako, Hrvatske. Da čujemo što nam ima reći, mislim da je broj 7 po redu sada. Zadaća je vlade da afirmira svoju politiku i da ne dopusti, da molim razvija prijateljske, partnerske, bilo kakve odnose, ali da ne dopusti miješanje. Mi nismo nikakva bandana republika i nećemo dopustiti da nam koje kakvi diplomatski činovnici rješavaju bitna pitanja našeg unutrašnjeg demokratskog. Dakle, evo, vodi sjednicu vlade, proširenog kabineta, jel, vlade. Zašto predsjednik Josipović nikad nije pokušao nešto tako slično učiniti? Da, predsjednik Josipović je kriv zbog toga što je mnoge stvari krivo napravio, ali je još više kriv zbog ono što nije napravio, a kao predsjednik države je morao napraviti. On se nikada nije obratio Hrvatskom saboru, nije poslao ni jednu poslanicu da kaže o stanju nacije. On nikada nije inicirao rješavanje nekog krupnog problema. On nikad nije došao na sjednicu vlade. Tuđman je dolazio na sjednicu vlade. I tekako. Pozivao nas je, mislim, nikad nismo znali kad će nas pozvati. U pola noći je pozivao ako je bio neki problem. Znači, on je bio pravi šef države. On je bio čovjek koji je volio hrvatski narod, koji je živio za svoj hrvatski narod. On imao ljubav za Hrvatsku. E sad je problem što imamo znatan dio vodstva koji nema nikakvu emocionalnu vezu s hrvatskim narodom, niti je na bilo koji način pokazivo ljubav prema Hrvatskoj. E dobro, sad kad kažete emocija, sad ćemo pogledati jedan prilog, odnosno jedan njegov govor, koji je baš onako, njega sam ostavio za kraj, pravi državnički, gdje se može vidjeti šta je emocija državnika, hrvatskog državnika. Evo, vidjet ćete sami kako ćete se osjećati kad to čujete. Molim reži. Draga hrvatska braćo i sestre, draga hrvatska mladeži, ovaj narod je sazrio. Ovaj narod zna zašto do sada nije imao svoje države, svoje vojske, zašto se na hrvatskom moru nije vijorila hrvatska zastava. Ovaj narod je naučio iz svoje povesti i više neće nikome dopustiti da ugrozi njegovu samostalnost, njegovu slobodu, njegovu samostalnu državu. Hrvatsku smo stvorili vlastitim snagama, vjerom u vlastiti narod, vlastitim prosudbama u ovoj zemlji,
ostajući u njoj sa svojim narodom, a ne odlazeći niti u Slovenije, niti u Amerike da slušamo neke druge. Prošla su ta vremena kad se sudbina Hrvatske rešavala bilo u Beču, bilo u Pešti, bilo u Beogradu ili ne znam gdje, u kakvim Amerikama i Evropama. Ovdje smo odlučili o svojoj sudbini i ovdje ćemo odlučivati o njoj. Pa šta je ovo? Je li ovo bila Hrvatska? Jel možete ovo povezati sa današnjom Hrvatskom, sa današnjim ljudima koji vode? Nema nikakve veze. Zato ja kažem, imali smo jednog hrvatskog predsjednika. Ovo su bili ljudi koji su izabrani legalno, ali koji nisu bili hrvatski predsjednici emocionalno i koji su više slušali strane gospodare i više se brinili za regiju. I glavni mi je zadatak da porište ono veliko što je Tuđman napravio. Znate, ta detuđmanizacija, to je jedno veliko zlo koja nije prestala, koja ide i dalje. Šta je sve rečeno, kakve laži o Tuđmanu? Čujte, kakve laži su rečene samo o navodno njegovoj krivnji za prodaju Vukovara. Dobro, imate sutra, dogovoren, sazvan skup, dakle, etička osuda za veleizdaju protiv Josipovića. Prije svega vidim da je tu navedeno i tu imate jednu brošuru Hrvatske veleizdaje koje je Zvonimir Čeparović pripremio, ako sam dobro upamtio. Zapravo, što namiravate sa takvim kvalifikacijama postići? Gledajte, mi smo kao grupa intelektualaca došli do spoznaje da je potrebno hrvatskom narodu reći istinu. Mi smo tu utvrdili i optužili za veleizdaju ne samo Josipovića, nego i Mesića, Vesnu Pusić i Milorada Pupovca i sve je obrazloženo detaljno. Građani koji žele čuti o čemu se tu radi, evo pozivam ih u ime organizatora sutra u 11 sati u dvorani, maloj dvorani Lisinski. Bit će obilježavanje 15 godina smrti Tuđmana, Dana ljudskih prava i bit će obrazložene i pročitana ova osuda Ive Josipovića za veleizdaju i moće se dobiti ova brošura koja sve to obrazlaže. Znači, ja znam da je riječ veleizdaja teška, ali to je moralna veleizdaja. To je rečeno, nabrojali smo šta je Josipović sve napravio. I nema druge riječi nego veleizdaja. Imamo gledatelje, dugo nas čeka na telefonskoj liniji. Halo, čujemo li se? Čujemo se, dobro večer, iz Zadra zovem. Pozdrav vama i vašem gostu. Mislim da ono što profesor Tomas govori je, nema se što dodati. Međutim, htio sam reći, ako ste danas gledali slučajno Dnevnik TV Nove, rađena je jedna anketa u povodu smrti gospodina Tuđmana. Preko 50% ljudi je vrlo pozitivno prema gospodinu Tuđmanu, 25% je pozitivno negativno, svega 14% je negativno. U svu ovu detuđmanizaciju rađena je usporedba Tuđmana, gospodina Josipovića, Manoli, odnosno Mesića, pa i sa premijerima, s obzirom na to što je gospodin Tuđman imao veće ovlasti i Sanadera i Jadranke Kosor Milanovića, uvjerljivo je Tuđman u toj anketi na TV Novoj pozitivan. Ja mislim da je greška u vodstvu HDZ-a poslije 2000. odnosno smrti predsjednika Tuđmana, koji nije nasljeo tu njegovu politiku i zbog toga je to došlo da ono što je u narodu jasno i narod Tuđmana poštuje, da je politika HDZ-a u biti upropastila njegovu ideju. Dobro, hvala na lijepo najavljanju. Da, ja mislim da je gospodin u pravu da ta detuđmanizacija ne išla samo izvan HDZ-a, nego je bila i u HDZ-u, da je Sanader prevario hrvatski narod, da je on u praksi provodio isto detuđmanizaciju, da je stvorio u medijima
ostavio vlast ljudima koji su upravo provodili... HDZ ima sada priliku, evo, sudjeluje u kampanju, pa ćemo vidjeti. On se vraća sa Tuđmanu. Imamo još jedan prilog koji smo sačuvali za taj rezervni, pa ćemo i njega još pogledati, jer on tu na neki način proriče sve ovo što danas živimo. I nećemo dopustiti ostacima jugokomunističkog sustava niti jugosrpskog stanja kako smo bili zatekli u Hrvatskoj uspostavom Hrvatske slobode i demokracije. Nećemo dopustiti da nam sve to skupa dovede u pitanje. Nećemo dopustiti tim jugokomunističkim ostacima, ali ni onim političkim diletantima, bezglavim smušenjacima, koji ne vide o čemu se zapravo radi danas. U Hrvatskoj i u svijetu sa kojekakvim regionalnim planovima. Nećemo dopustiti onima koji se vežu i sa crnim vragom protiv hrvatske slobode i hrvatske nezavisnosti. Ne samo sa crnim, nego i zelenim i žutim vragovima. Nećemo dopustiti onima koji se povezuju sa svim protivnicima hrvatske samostalnosti. Ne samo povezuju, nego im se nude. Ne samo da im se nude, nego im se prodaju za ljudine škude. Kao što se i sami hvale da dobivaju dotacije iz svih centara svijeta. A povezuju se od fundamentalističkih ekstremista do kojekakvih lažnih propovjednika pseudodemokratskih obmanjivača koji nam danas propovijedaju velike ideje o ljudskim pravima i slobodama medija. Da, mi smo stvarali svoju Hrvatsku za ljudska prava i za slobodu medija, ali za ljudska prava prije svega većine hrvatskog naroda. Ali ćemo, razumije se, mi sa tom hrvatskom slobodom i demokracijom osigurati i manjini ta ljudska prava i slobodu medija. Ali nećemo dopustiti da nam ti sa strane rješavaju, odnosno nameću rješenja. Hrvatska neće biti ničija kolonija. Hrvatska je dosta bila i pod Mlečanima i pod Stambolom, i pod Bečom, i pod Peštom, i pod Beogradom. Hrvatska je izvojevala svoju slobodu, svoju samostalnost, svoje pravo da sama odlučuje. Dakle, politički diletanti, smušenjaci, obmanjivači. Je li dobro opisao zapravo današnje stanje u Hrvatskoj? Je, zato sam se ja i nasmijao. Znate, on je bio čovjek koji je vidio daleko. On je znao da prijeti opasnost obnove toga i zato je čak u Ustav zapisao da se zabranjuju bilo kakve integracije na području bivše Jugoslavije, da se može surađivati samo pojedinačno. On je čak u Ustav to zapisivao. Znači, on je znao da opasnosti nisu prošle. I danas je Hrvatska opet u jednom stanju kada mora hrvatski narod, a mora ga povest HDZ, nema druge snage, realne, jake, mora obraniti ono veliko što je Tuđman napravio. Moramo se vratiti suverenističkoj politici Hrvatske, samostalnoj politici Hrvatske u drugim uvjetima, ali mora se probuditi hrvatski narod. Moramo dobiti nekog političara koji će moći održati jedan govor koji će pobuditi ponos hrvatskog naroda, vratiti emocije, vratiti vjeru da mi možemo ići napred. Mi smo ostvarili sva tri velika cilja koje je zacrtao Tuđman. Prvi cilj je bio suverena, samostalna Hrvatska u svojim
granicama. On je uvijek govorio avnojskim granicama. On je želio i više, ali to nije bilo moguće. Ostvarili smo cilj da uđemo u Europske unije, da se riješimo u Europsku uniju. Ostvarili smo cilj da uđemo u NATO, da budemo integralni dio Zapada. Još jedini cilj, jedan cilj nismo ostvarili Tuđmanov, da osiguramo ravnopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I to je zadatak ove generacije. Imamo još dva gledatelja na telefonskoj liniji, dugo čekaju. Dobro večer, čujemo li se? Govorite li sa mnom? Da, slušamo vas, gospodine. Ako se štovani Zdravko osjeća, 2009. i 2010. ko je bio imao ovakve emisije na Z1? Vi, štovani Tomac, da, vi ste vodili emisije, jesam. Ovako kao što vodi sada. Oči u oči su se zvali. Da, to je predivno bilo. Sjećam se, u jednoj od tih emisija ste rekli da postoji, ili možda kad ste gostovali kasnije kod Bujice ili negdje u nekoj ovako dobroj emisiji, kakva je emisija Marka Jurića, Marko Trg, pa ste rekli da postoji realna opasnost da nam postane, da nam u vodstvo dođu ljudi poput Vesne Pusić. Gle, obistinilo se. Nažalost. Ali dobro, ono što gospodine, me dosta boli je da nema organiziranosti kod nas, na ovoj našoj boljoj strani Hrvatske. Moram vas prekinuti, idemo prema kraju emisije, imamo još jednog gledatelja. Halo, čujemo li se? Hvala lijepo. Halo? Halo? Slušamo vas, recite. E, dobro večer. Dobro večer. Gospodine Juriću, pozdrav vama i pozdrav gospodinu Tomcu. Jako mi je drago, evo, kad god uspijem slušati i gledati gospodina Tomca, i stvarno on je čovjek koji zna sve što se događa u ovoj Hrvatskoj. Htio bih samo reći da me zanima zašto nije on osobno tužio predsjednika Josipovića kad je on rekao na njegov onaj napis da je on bolestan i lud. Dobro, čućemo sad. Dobro. Hvala lijepo na javljanje, čućemo sad. Hvala što me branite. Jesam ga tužio. Josip Jurčević i ja smo podnijeli tužbu. Odvjetnik Zvonimir Hodak ju je sastavio. Mi smo to i obavijestili javnost, ali Hrvatska televizija je zabranila da dođu kamere da se obavijesti o tome. Jesmo ga tužili. Znamo da nema ništa od te tužbe. Mi smo ga tužili upravo zato da se čuje o tome kakvog predsjednika imamo. Znate, kad čovjek koji je u vrhu države kaže za nekog građanina ili kolegu profesora jednog i drugog da su bolesnici i luđaci, to je opasno. To je opasno za demokraciju. Ja tu bi mogli reći svatko u drugome vidi sebe. Idemo prema kraju. Hoćete možda još jednu, dvije rečenice? Pa Hoću reći da mi je bila velika čast što sam imao prilike biti bliski suradnik Franje Tuđmana, iako sam tad bio u druge političke opcije, u stvaranju obrani Hrvatske države, i da je on najveći čovjek u hrvatskoj povijesti, i što bude vrijeme išlo dalje, njegova veličina će biti sve veća, a mi koji još živimo i ovi koji dolazimo, moramo se vratiti na njegovu politiku, na njegovu ljubav prema Hrvatskoj, mobilizirati hrvatski narod, nije ništa izgubljeno. Hrvatska sudbina je u rukama hrvatskog naroda, ona se rješava na izborima i moja zadnja poruka, poručujem ovim našim 100%-nim invalidama koji su već skoro dva mjeseca na ovoj zimi, a danas je strašno zima, da im hvala što se ponovo žrtvuju za Hrvatsku, ali da je te žrtve dosta, da je vrijeme da prije Božića idu svojim kućama, da čuvaju svoje zdravlje jer nam trebaju, a da svoju energiju usmjere prema izborima i da pozovu hrvatski narod, da kažu mi smo se ponovo žrtvovali da obranimo istinu o Domovinskom ratu. Ajdemo sada uzeti politiku u svoje ruke. Eto, hvala vam lijepo na gostovanju. Poštovani gledatelji, to je bilo sve za večeras. Međutim, pošto ja ovu emisiju nisam vodio, nego je vodio predsjednik Tuđman, on će večeras i odjaviti. Laku noć. Onda bih želio i to da u toj slobodnoj demokratskoj Hrvatskoj
bude što manje takvih primjera da bilo koji hrvatski čovjek, normalan, razuman čovjek, ne bi morao reći da nije želio tako Hrvatsku.